Vinkovci su ponovno domaćin školskog sportskog prvenstva za učenike 5. i 6. razreda osnovnih škola. Državno prvenstvo u futsalu, mini nogometu, košarci, odbojci te rukometu, graničari i atletici u najstarije naselje u Europi dovelo je 1000 učenika iz cijele Hrvatske. Učenici su ponovno stigli u Vinkovce zahvaljujući ostvarenim sportskim uspjesima na gradskim, županijskim i poludržavnim natjecanjima. Veliki pljesak još za sve vas. Pošto smo već bile prošle godine, već znamo kako će sve ići, ali mislimo da ćemo dobro proći, da ćemo možda čak i doći prva ove godine, pošto prošle godine nismo. Sportska infrastruktura jedan je od razloga zbog kojeg je Savez i ove godine odlučio državno natjecanje upriličiti u Vinkovcima. Mi imamo dobre uvjete, ovdje dobri su sportski tereni i nema razloga da ako je nešto što je dobro, da ga mijenjamo. Organizaciju natjecanja potpisao je Hrvatski školski sportski savez na čelu s predsjednikom Zlatkom Kraljevićem, koji je natjecateljima poručio neka pobjede najbolji, a oni koji će izgubiti nisu izgubili jer su u Vinkovce došli na veliku i dinamičnu završnicu koja će se, recimo i to, održavati na unutarnjim i vanjskim sportskim terenima u gradu. Prošle godine smo čak graničari igrali tu u parku, što je bilo zanimljivo, da na travi. I naravno na stadionu će biti u subotu atletika. A uz natjecateljski bit će prisutan i zabavni duh. U sportskoj dvorani osnovne škole Ivana Gorana Kovačića djeci je posebno predstavljen novi projekt Školskog sportskog saveza. Taj novi projekt se zove Tip Top Generation i mi ćemo kroz mali festival u toj dvorani najaviti projekt i uključiti svu djecu u njegovo provođenje. Ono što zapravo želimo je da mladi postanu glavni ambasadori zdravog života i zdrave prehrane i bavljenja sportom, pa ćemo kroz cijeli dan snimati TikTokove koje ćemo objavljivati na internetu. Njihov višednevni boravak u Vinkovcima rezultat je dobre suradnje osnovnih škola, saveza, ali i grada Vinkovaca. Potiče se promocija sporta, bavljenje djece sportom, što je danas uistinu lijepo. Neka se svi druže, ja im želim ugodan boravak ovdje kod nas u gradu Vinkovcima, da borbe prođu u fer i korektnoj borbi, a neka pobjede naravno najbolji. Svi oni koji ne postignu svoje određene ciljeve, želim da u što kraćem vremenu dođu do svojih željenih ciljeva. Školska je godina pri kraju, no školski sport nastavlja djelovati kroz sportske praznike i novi projekt Školskog sportskog saveza zaključeno je na otvorenju u Vinkovcima.